U sabornom hramu svetih apostola Petra i Pavla u Bosanskom Petrovcu povodom Badnjeg dana služena je sveta liturgija koju je predvodio episkop Bihaćko-Petrovački Sergije. U Bosanskom Petrovcu je Boris Andžić. Boris, kako je protekao Badnji dan u ovoj federalnoj opštini sa većinskim srpskim stanovništvom? Dan je ovdje protekao u veseloj i svečanoj atmosferi. Badnjem danu posebno su se obradovali najmlađi, naime djeci iz svih dijelova Bihaćko-Petrovačke eparhije podijeljeni su paketići. Riječ je o 1000 paketića koje je obezbijedio poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske i potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić zajedno sa privrednicima iz Republike Srpske. Također njegovo preosveštenstvo, episkop Bihaćko-Petrovački Sergije, juče je obišao najsiromašnije i najugroženije porodice iz ove eparhije i uručio im božićnu pomoć u vidu pečenice, kućnih potrepština i novčanih sredstava. Svetoj liturgiji koja je ovdje služena večeras u oči najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića prisustvovali su brojni Srbi povratnici u ovu eparhiju. Nakon molitve u hramu je organizovano pijukanje, u porti hrama je upriličeno nalaganje badnjaka, a priređen je i vatromet. Pogledajmo izjave. Pa poruka Božića jeste poruka mira, mira prosa. Našim Hristom koji dolazi u ovaj svijet da izmiri neizmjereno nebo i zemlju. Zato i sveti anđeli, kada se Hristos rodio u Vitlenskoj pećini, pjevali su slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima dobra volja. Značajno puno. I znači jedno nešto lijepo, dobro, da se sastavimo opstanak na našem, u našim mjestima, gdje smo odrasli, gdje smo svi zajedno živjeli nekada. I to nam puno znači. Nije bitno nacionalnost. Mi smo ovdje nekada suživot imali jako lijep i dobar. I danas ga imamo, vjerujte.